Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalnih dobronamernika. Kako je propao rock'n'roll? Prvo pitanje. Pa nije propao. Nije propao. U suštini rock'n'roll nije propao. Zato što, na primjer, ako gledamo Rolling Stones imaju drugog bubnjara umjesto Charlie Wattsa, ali naravno uz dužno poštovanje, potpuno celu priču koju je Charlie Watts izveo u svom životu, i u suštini se desilo da nije propao, nego ima ko će da svira umjesto legende. Znači, ako gledamo da li je propao rock'n'roll zbog smrti, ali mogu da navodim prvo Janis Joplin, Jim Borisona, mislim, ajmo da ređemo, Hendrix, ajmo, puf, o Hendrix, ovaj, onaj, Lennon, i onda ide John Lennon, jel? Pa čekaj, onda je, da li smo mi ono nešto, da li smo se razočarali, ne, nego kod nas je limitiran, to je priča. Postoji rock'n'roll, ali kod nas je limitiran. Medijski ili... Uopšteno je limitiran na šta se dešava. Dešava se da je tehnologija prevladala ideju. Znači, naši bendovi, to jest pojedinci, se bave, kad naprave pesme, mladi muzičari. Ja sebe doživljavam kako je bilo u nekom vreme kad sam počinio. Ja sam imao jako odgovornost da ću nešto da snimim, kako će to da izgleda, kako će to biti itd. Nema veze da li sada neko ko je mnogo mlađi od mene, da li on misli da tehnologija može da postigne. Ne, on isto ima trening. Znači, on kaže kako će to da bude, onda dođe da snimi. U vreme kad sam ja radio, nije, ja sam morao da putujem u neki studij u Beogradu, ono kao koji ima, a nije bio ni jedan. Bilo je samo studio 6 i jedan više u moje generaciji kad sam bio klinac. A danas imaš koliko god studija, onda kad oni dođu, njih smaraju sa pričom. Ovako treba da ti zvuči instrument, bubanj, bas, gitara, klavijatura, ne znam šta, kako god. I onda oni budu opsedni, znači njima ideja curi u odnosu na činjenicu da njima treba da zvuči produkcijski instrument tako i tako. Kada oni snime, onda oni kažu dobro je, ovo je dobro. On kaže, ne, taj što snima nije dobro, iz mog studija ne može da izađe ovakav snimak, ti moraš da vežbaš, da moraš da ovako sviraš. Ne moraš ti nikako da sviraš, ti sviraš kako si autentičan. Znači, to je priča o Johnu Lennonu, ili to je priča o Hendrixu, i to je priča o Rogeru Watersu, to je priča o Led Zeppelin, to je priča tipa da, na primer, Robert Plant je pevač iz Manchestera, koga je zvao Jimmy Page kad je hteo da napravi Led Zeppelin posle Yardbirdsa, i on dolazi kao mladi dečko koji peva blues. I on je fasciniran s tim. Onda Jimmy Page s njim pravi band kao pevačem, što je u stvari frontman. I šta se dešava? Dešava se da oni nalaze formulu kako izgleda njegov glas, koji je to komercijalni trenutak. On peva po maniru Janis Joplin. Ako vi čujete glas od Roberta Planta, on je potpuno po matrici Janis Joplin. Muška verzija. Muška verzija. Ali to je ta estetika u doživlje, u delovanju. I tada se snimala muzika autentično. Da se vratim na malo pre priču, pre nego što sam ovo pomenuo, znači danas nije bitno, ti si autentičan, koliko si ti natopljen sa činjenicom da si slušao ne znam šta i da si u generaciji koja je dinamična u vremenu u kome živimo i sad ti kad dođeš u studiju da snimaš, ti si obavezan da snimiš na način kako sprave deluju. Znači, kako deluje kompresor, kako deluje efekat za prostor, kako deluje... Znači, ti moraš da radiš pod, kako se to kaže u studiju, klikom, klik, tup, tap, da bubnjara, on svira. Izvini, sve autentične pesme koje mi pamtimo, koje su ostali u istoriji, nisu tako snimljene. Evo ih ima danas da se stvaraju tako? Ja mislim da neke trenutno generacije se bore za to. Jer u suštini se, sad je šaroliko vreme, šareno je. Na razne načine postoje pesme i uopšte produkcija, šareno. I na radiju da čuješ... Nije problem, nekad je bilo kao, pušta se na radiju tipa, kako bi rekao, imamo broj pesama u tom žanru, pa se tako pušta. A ja, na primjer, danas na 202 mogu da čujem rock'n'roll, rock, pop, alternativu, ako me razumeš, znači nešto što je deo vremena u kome živimo i što u stvari dolazi se do toga da se sve uliva u šarolikost, kao što sam pomenuo. Znači šareno je. Nije određeno, nekada sam ja doživljavao top listu, ok, imaš hard rock, top listu, imaš pop rock, top listu, imaš takve emisije, a sad nema toga, to je šareno. Neko svira žešće, neko mekše, neko je pop, neko je rock, neko je heavy, neko je... Niko nas je inostranstvo, isti. Da, to je šarolikost početka 21. veka, pa ovo je vreme u kojem živimo, šareno. Znači, šta to znači? To znači ko... Možeš da budeš na internetu, a možeš i da prošetaš Kalemegdanu, je problem. A isto si u matrici na Kalemegdanu i na internetu. Pošto svi su ljudi umreženi, samo što ovi se bore, bar malo sunca da vide i tako dalje. Ja sad da zloupotrebim priliku da pitam eksperta za rock, jedno pitanje koje je našu generaciju uvek mučilo i stalno smo se pitali, a to je zašto neko od tolikih muzičara koje smo mi imali, ajde da ih ne pominjemo, nije uspeo da napravi karijeru na engleskom jeziku i inostranstvu i uvek smo se pitali da li je u stvari, da li smo imali nekog koji imao taj potencijal, ali da nije uspeo. Ja pamtim da su, na primer, Nemci imali neke Teenage Dream, ne znam, neke koje su pretvorili Šveđane, ili tako, ja čak i nismo znali da su drugi. I Omega je bila iz Mađarske, i Španije, tako, čak i ne znaš, pazi, oni stave englesko ime, pa i ne znaš da im je background, u stvari, neki drugi. Ovdje je bilo pokušaj, tako, i Bele dugme, ne znam, i čak Zlatko Čolić je snimao nešto na engleskom. Ali je ta starina velika, na engleskom. Kako to, da ne uspesmo, da niko od evo, u zadnjih 40 godina nije nešto ozbiljnije mogao da napravi na tom tržištu. Zašto? Nije. To je jasno mojoj generaciji, izvini ti ako si rekao da si žive u Australiji. Evo, ACDC je u Australiji. Ne, samo, izvini, živeo si u Australiji. Ja sam 30 godina. E, tako. Za toliko nisi mogo da primetiš zašto. Ne. Suština je u tome što je sve to veštački proizvod, ali ne u smislu da ne možeš ti da gajiš cveće tako što im sipaš previše aditiva. Ono će se usušiti, moraš pomalo da im sipaš aditiva, i onda će one cvetati. Ali to neće biti cveće sa livade, to će biti cveće iz neke žardinjere, saksije ili kako god, i ono će cvetati i bit će jako lepo, ali neće biti to što jeste. Drugim rečima, mi smo živjeli u vremenu gospodina, uzvani, izvini, druga Tita, maršala. Šta to znači? To znači da je ceo sistem bio organizovan. Kako? Držda upravo. To je srpska reč, mislim ona, jel, prosta, pežorativna, jel. Šta to znači? Nemoj sada, kako, već smo uspostavili sve i sada nam dolaze neki talas nam dolazi, šta da radimo s tim? Ti imaš efekte kad se pojavilo Bele dugme 74. 5. Oni sviraju koncerte, posle koncerta budu u nekom hotelu, sviraju po Jugoslaviji. 25.000 mladih ljudi čekaju ih ujutru ispred hotela i onda služba pita šta je ovo? Odakle je ovoliko mladih ljudi ispred hotela? Oni pojma nemaju šta se dešava, pošto nisu bili na koncertu u Belog dugme. Ali brzo su se snašli. Pa zato što su ponudili Goranu Gregoviću ugovor. Zašto je on napisao? Molim vas da se odreknete imena Belog dugme. To je efekt dešavanja. Između ostalo je efekt dešavanja tipa da mi imamo dalji tok događaja, gde se naš rock'n'roll ne može da pređe granicu sa pričom drugojezičko područje. Znači, naš jezik se ne razume. Izvini, u Americi imaš latino pesme gde oni pevaju na španskom i svi razumiju. I u svetu imaš. Italijanski, jer to je tako, pa mislim, zašto se... Napravi najveći zbog svetu na koreanskom. Tako. I sad, zašto se ne bi razumeo srpski, jel, kao koren jezika na svetu, zašto se to ne bi razumelo, ne znam, jel, a pričaju o tome što je kanalisana stvar. Zašto? Opet, imamo priču da je Dado Topić svojevremeno rekao u intervjuu kad je on radio sa Koni grupom da su oni dobili svojevremeno ponudu za ugovor na CBS-u. I onda je se desilo da oni nastupaju, bili su u Belgiji svirali, a agent CBS-a je bio tada i onda je on rekao vi odlično svirate, super, Koni grupa, bla bla bla. Mislim, ja se izvinjavam Corneliju Dadu, nema problema, nije problem nikakav, ali ja sam to video, to mi je ono kao slika dešavanja. I onda Dado kaže, ja šetam hodnikom, šta će da Bojan Hreljac i Kornelija pričaju s njima. Izlazi on iz kancelarije i kažu, šta je bilo? A, ne možemo da potpišemo ugovor. Mi idemo na Opatijski festival, ne možemo da ispoštujemo termin koji su nama rekli, ne možemo to da odradimo, mi imamo obaveze da sviramo na Opatiji i dalje. I kaže Dado, kako sam gledao, ja sam se jako razočarao, ali kao nema veze, dobro, ok, hajde, idemo dalje. Tako da to je jedan primer, drugi primer ti je da je Točak hteo da ode sa snimanje Crne Dame u Nemačkoj, tako što su sve stvari išle drugim tokom, a to sve može da se vidi na YouTube-u. Moja impresija, da ne bi ja sad poštapao se sa, ne znam, Dado Topićem, Točkom ili bilo kim, Milanom Mladenovićem, moja impresija o dešavanju u rock'n'rollu je da nije moglo. Ne može. Ja mislim da mi smo sada na razini, koliko sam preživeo, moji prijatelji, moji drugari s kojim sam živeo i stvarao i radio, ima jedan broj koji je umro. Nije od korone, umro je od srčanog udara. Žao mi je zbog toga, zato što smatram koronu kao jedan novi ciklus tipa nekog reseta u širem smislu, znači mnogo više. Tako da kad si me pitao to, mislim da je nama je limitirano. Mi smo u situaciji gde bilo koja misao ima trenutak, kako bi rekao, filter, ali ne kreativnog, nego sistemskog. Znači mora da se filtrira. Cenzura neka vrsta. Pa, znaš šta, cenzura je već iscurela. Cenzura treba da bude na farmi, treba da bude na raznim budalaštinama koje su... A dobro, to je vrsta filtera, tako da... Pa ne, ovo je limitirano, nije cenzura, to je trenutak gde ti sad gubiš kontrolu. Kad ti imaš cenzuru, ti imaš kontrolu. Kad nemaš cenzuru, kad prođe taj efekt, onda se limitira koliko može da opstane, koliko može nešto da bude. Jer mi, kažem ti, imamo u našoj muzici, imamo kvalitetne proizvode, ali oni su svedeni na uvek gostovanje u, ne znam, u stvari sad je korona, da li može da bude u Domu omladine, da li može da bude u Božidarcu, da li može da bude negde u Srbiji. Sad je ono kao samo mediji, samo radio, to ja ne znam koliko mi možemo da opstanemo u tom živom momentu, znači kao gde šta se dešava, znaš, ono, kako se doživljava taj trenutak. Jovane, reci mi nešto ličnostno, pošto si ti umetnik koji je živeo u više gradova u provinciji, u Kruševcu, u Novom Sadu, u Beogradu, kako je živjeti u provinciji, a stvarati rock'n'roll? Tvoje iskustvo. Moje iskustvo je takvo da je meni to doprinjelo u odnosu na ovo što pričam. Da sam stvarao takav utisak da one stvari za koje mislim da su dobre, a to je konstrukcija, pristup melodiji, pristup u odnosu kad imaš ideju da nešto proizvedeš, da napraviš. Da se meni desilo da sam ja doživeo da šarolikost dešavanja gde se sve svodi u jednu tačku. Svi razmišljaju na isti način. Ja sad mogu da pozovem najbolji gitaristu u Srbiji, Marka Vešovića, uživo sad ili kako god, da se on javi, da ga ja pitam, ja sad pravim intervju, hoćeš da se javiš, da pozdraviš ljude, razumiješ, a on je čovek iz Novog Sada. A imam mog prijatelja, gitaristu iz Kruševca, kad sam živio. A imam isto tako gitaristu iz Beograda, koji se zove Kristijan Hekel, koji je u Pazovi živi, ali je iz Knežaca. Znači, ja sam imao sreće sa takvim, na primjer, likovima koji su gitaristi kad sam radio. I ja ne mogu drugačije da razmišljam nego da postoji sadržaj. Kako se pravila produkcijska priča? Zašto bi ja pričao kad možete da vidite na YouTube-u šta je rekao Frank Zappa? Frank Zappa je svojevremeno rekao da 80 i neke tamo 5. 6. je rekao, kaže, da li vi kapirate šta se desilo u produkciji u smislu firmi i producenata koji izdaju albume ili muzička dela? Ranije je bilo da se kaže, čuje se neka pesma, čuje se nešto i onda pitaju izdavača i on kaže, ali šta je zanimljivo, kaže, on puši debelu cigaru i sedi i sluša i sad on baš i ne razume to što sluša, ali osjeća. I kaže, pa, koga briga, možemo ovo da izdamo, pa vidjet ćemo šta će biti. Posle toga dolazi period, ja sad prepričavam šta priča Frank Zappa, jel, to je onako malo glupavo, ali ne problem. I on kaže da je kasnije je bilo da je nova generacija, a on akcentuje, posle 69. hipi generacija dolazi u fokus i onda postaju producenti i oni kažu, aha, ne može da bude dok mi ne čujemo kako on to svira, kako to zvuči, dok mi ne kaže producent kako to izgleda, moramo da namestimo to sve kako treba. Ljudi ne znaju da je bend Djuran Duran, bend koji sam ja doživeo, to je To su prvi radovi te vrste. Dobar je band, ja nemam protiv, sve u redu. To je produkcijski band. Djuran je produkcijski band. Znači, on je postao slavan 82. Molim? Popularno nazvan Djuran. Produkcijski band znači ovo što sam ispričao. Znači, ja nemam protiv onoga kako oni to rade. Oni su imali obavezu da ispoštuju muzičke kanone, kakav je ritmički sklop, kakav je moment melodije, kakav je moment u tekstu, koliko to podstiče, ali to su sve, kako bih rekao, to je sve nasleđe vrhunske produkcije, znaš. To ti je ono vavilonska priča ili pre Rima, znači ne Rim, nego Vavilon. Znači, ko je najbolji car? Najbolji je taj i taj i taj, a ko caru kaže da je najbolji, pa ovaj koji su službenici kod cara. Kod vavilonskog vladara, Nabukodonosora, koji je bio najveći. E, mi imamo do danas istu tu priču u savremenom svetu. Ovaj svet kao ovakav postoji na osnovu tih parametara. Naravno da postoji i drugačiji, da živiš u prirodi i ovdje i ovdje. Ali tendencija je u tom smeru. Ovdje mi živimo i sad što pričamo, to je to okruženje. I kad si me pitao... Kad si me pitao za to, tipa da li ja doživljavam stvari realno, kako bih rekao. To je nebitno. Bitna je interakcija, a to se kanališe. Interakcija ti je, kako se kaže u osnovnom principu postojanja, to ti je energija, a kako bi preveli to, to su električni impulsi. Znači, to je poenta. Ko na koga utiče, na koji način? Na način energije. A energija je u etru. A etar prenosi električne impulse preko kombinacije moždanih slika i emotivnih stanja. I to se stapa i ide jedan prema drugom. I tu je tajna bolesti od korone. Kako imaš kao čuveni producent? Čuven, nisam čuven. Ja sam producirao samo ono što sam mogao i želeo. Stavove poput prema domaćim muzičarima poput Amba Modelsa, Nikola Zrakovića, Đuleta Van Gogha i slične. Dobro, to su samo interesantni likovi, to su super likovi. Jedino što bih rekao da je to onako jedna funkcionalna varijanta, a ako bi neko mislio i sumnjao u moju izjavu da je funkcionalna varijanta, to je priča da bi jako želeo da da sarađujem s njima u poboljšanju njihovih ideja. Te ideje su inteligentne, ali nisu... Znaš, ono, kad si mlad, onda imaš taj moment gde si sa jakom energijom, sa fokusom, kako ti ide život dalje, lagano ti to popušta. Ako se baviš i dalje pričom u kojoj jesi, muzikom, onda praviš onaj, kako se zove, vrtiš se oko svog reda, jel? Znači, praviš trenutak šlajfovanja, znači, šlajfuješ. A onda se, malo pre što sam pomenuo, zašto mlade ljude obavezuju u produkciji, onda ti praviš jako dobre momente. Ako gledamo Đuleta, on pravi fantastične produkcijske pesme. I sve je po kanonu, odlično, fenomenalno. Znači, odlično pravi sve, ali bez poente. Nema slučajnih momenta. Treba da imaš slučajne momente. Da li se nekad ponovila fraza iz pesme Come Together na bubnju? Da li je ikada ponovo odsviran bubanj kao pesma Come Together? Come Together pesma ima svoj sklop. Pam, pam, pararam, pam, pam. Ti možeš to da sviraš kako god hoćeš. Znači, pam, pam, param, pam, pam, param. Ali nije tako odsvirana bubnjarska. Zašto? Pa zato što je Ringo Starr genije. Zato što je on promišljao šta radi. Nije on bio, kako pričaju, marginalac, kao nema pojma da svira bubnje. E, zašto nije Đule Van Gogh, na primjer, napravio takvu pesmu da njegov bubnjar promisli kako to zvuči? Kapiraš? Kao što sam ja tebi napravio pesmu koja zvuči jako čudno, razumeš? Kako se zove pesma? A, da, to zove se Umoran drugav, jel? Ali ona zvuči isto tako, promišljato. Znači, ja sam bubnjar koji je svirao, mislim, ljudi koji me ne znaju, možda odu na moj YouTube kanal, da je lagano, ima tamo 500 videa, ima od 500 videa, nekih drugih videa, mojih priča i tako dalje, ali od toga imaju 300 nekih videa mojih svirki, nekog sviranja, albuma, svirki, može da čuje o čemu ja pričam. Znači, okej, ako sumnjate u mene, nema problema, dođite na moj YouTube kanal, češljajte to i vidite kako ja sviram.